Pozdrav ekipa, čekam već duže vrijeme ovaj trenutak da napravim video o jednom od najperspektivnijih mladih hrvatskih nogometaša. A zašto baš ovaj trenutak? Pa iz razloga što su medijima pojavila informacija da je na kraju ovog prijelaznog roka na Maksimir sletjela ponuda sa Suola za Edina Jularđiju. O točnom iznosu ponude nema informacija, ali talijanski novinar i ekspert za transfere Gianluca Di Marzio objavio je da Dinamo ekspresno odbija mogućnost da Jularđija brne s Maksimira. Di Marzio piše da je Dinamo već i ranije odbijao ponude Chelsea, Intera, Tottenhema, Arsenala i Rome za svog dijamanta. Ostanite sa mnom. Kako bi ostali nezavisni te donosili vam najkvalitetniji sadržaj, podržite nas donacijom na Patreonu, za koju dobijate posebne pogodnosti. Saznajte više klikom na link u opisu ovog videa. Pa hajde da kažemo koje riječ je samom Edinu Jularđiji. Edinovi su korijeni u Jajcu, u 5 km udaljenom selu Bešpelj, odakle je njegov otac ucelio u Zagreb i tamo se skrasio. U Zagrebu se rodio Edin 21. siječnja 2001. godine. Edinov otac Dino trener je u Dinamovoj školi nogometa. Ranije je bio trener mladih u NK Zagrebu i Sesvetama. I cijela ta priča lagano podsjeća na priču Danija Olma, čiji je otac također nogometni trener. Edin je do sada odigrao 13 utakmica za hrvatsku reprezentaciju u mlađim kategorijama, a kako on sam kaže, citiram, za mlade izabrane vrste Hrvatske odigrao sam 21 utakmicu do sada. Da, imao sam pozive i da zaigram za mlađe reprezentacije Bosne i Hercegovine, ali ja sam se odlučio za Hrvatsku i nije mi žao. Edin je član mlade momčadi Dinama sa kojom je igrao u Ligi prvaka za mlade, kako ove tako i prošle sezone, a tko prati vjerojatno se sjeća da je mlada Dinamova momčad prošla sezona izbacila Liverpool u osmini finala boljim izvođenjem 11-teraca, pa pala u četvrt finalu na isti način od Chelsea, nakon penala. Ove sezone osvojili su odličnih 11 bodova u konkurenciji Atalantinih, Cityjevih i Šahtarovih mladih momčadi. U nokaut fazi 12.2. igraće protiv U19 momčadi Dinama iz Kijeva. E sad, bit ću iskren, nisam baš pogledao puno tih utakmica Lige prvaka za mlade na kojima je igrao Jularđija, jer jednostavno nemam toliko vremena da još i to pratim, ali ono malo što sam vidio meni je dovoljno da bi donio neki svoj subjektivan zaključak kako će ovaj dečko biti vrhunski igrač, naravno pod uvjetom da u glavi ostane pravi. Mene je fascinirala u biti njegova tehnika, driblinzi, kreativnost, pregled igre, dobar udarac, znači dečko je savršeni materijal za jednu odličnu desetku. Ali moram priznat da me jako čudi što već nije priključen prvoj momčadi poput mladog Gire i Guardiola i Marina. Naravno mlad je, ima tek 19 godina i ima vremena, ali mislim da u cijeloj priči ima jedan veliki problem, a to je njegov ugovor. Ugovor Edina Jularđije traje još godinu i pol. I ako Dinamo stvarno misli da Edo postane projekt kluba, krajnje je vrijeme da se sa njime potpiše novi, bolji i naravno duži ugovor koji bi ga vezao 4-5 godina za Dinamo, ali s druge strane i njemu garantirao potrebnu minutažu da se nastavi razvijati kako treba. Ono što mi u stvari ne znamo je da li Edin uopće želi potpisati novi ugovor i to moramo ostaviti kao otvorenu opciju, jer imali smo već par primjera preranih odlazaka mladih igrača iz Maksimira čije karijere nisu baš nastavile u željenom smjeru. Vidjeli ste recimo i onaj video o Raioli i Zlatanu koje sam snimio, pa sjetite se i koliko su Raiola i Haalandov otac izvukli love od Dortmunda nedavno. Sigurno je da i agent igrača igra veliku ulogu u toj priči. Edina zastupa agencija PNP Sport Management koja je također zastupnik i Romela Lukakua, Andreja Kramarića, Kaspera Šmajhela, Marka Livaje, Antonija Kandreve itd. Taj dio priče mi također ne znamo kako ga oni savjetuju i koje su njihove vizije za budućnost Jularđije. Jedan nastup i to samo 15 minuta u drugoj ligi za drugu momča Dinama. To je za sad sve od, ajmo reći, ozbiljnijih utakmica za Edina, ako ne računamo nastupe u Ligi prvaka za mlade. I taj podatak dosta brine, jer on ima već 19 godina i ne vidim razlog da ne bi igrao barem za drugu momčad Dinama, osim ako nisu u pitanju natezanja oko ugovora. Jer sigurno je da Dinamo neće dalje usavršavati igrača koji neće potpisati ugovor, koji bi garantirao da će ga Dinamo i dobro unovčiti na kraju.
a s druge strane sigurno je i da Jularđija neće potpisati ugovor koji njemu neće garantirati minutažu u prvoj momčadi. A ima još jedna stvar u cijeloj priči. Na poziciji desetke u Dinamo je poprilična gužva, iako je Dani Olmo otišao u Raiffeisen Bank Leipzig. Ako pretpostavimo da su Moro i Ademi zacementirani u prvih 11 na poziciji ta dva zadnja vezna, na lijevom krilu sigurno će operirati Oršić i mladi Marin. Desno krilo bit će Harović, Kadžor i Atiemven. Na kraju nam ostaju Ivanušić i Majer za, ajmo reći, desetku, što je strašna konkurencija za mladog Edina Jularđiju. A moramo još i Gojaka negdje ugurati. Cijela priča izgleda kao da još barem 6 mjeseci za Edina u prvoj momčadi mjesta biti neće, pa čak ni na klupi. Puno realniji čine se nastupi za drugu momčad plavih u drugoj HNL ili možda neka posupa. U svakom slučaju pratit ćemo daljnji razvoj ovog po meni velikog talenta. Ja osobno smatram da će biti velik igrač kroz par godina, a ako ne bude, onda ću u stilu cirkusanta Čire Blaževića pojesti svoju youtubersku diplomu jer trenerske diplome nemam. Nadam se, kao navijač Dinama, da će Glavonja učiniti sve da zadrži Jularđiju i da će on postati projekt kluba kakav je bio i Dani Olmo. Potražite na YouTube utakmice Lige prvaka mladih pa pogledajte ako već niste o kakvom se igraču radi. Pa mi svoje mišljenje pišite u komentare, da li pretjerujem ako kažem da je ovaj dečko potencijalna velika zvijezda ili se ipak slažete sa mnom. Hvala vam što ste gledali video do kraja, vi ste na kanalu Lažna devetka, mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Uživajte mi do sljedećeg videa ekipa i lijep pozdrav!